Na nagovor rahmetli kolege Osmana Hašimovića, koji je u Visokom napravio prvu api komoru, pčelar Midhat Balta i sam se odlučio za realizaciju ove ideje. Api komora je poseban objekat u kojem korisnici udišu zrak iz pčelinih košnica. On ističe da je pčela najčišći insekt na svijetu i svima koji koriste zrak iz košnice to definitivno ne može naškoditi. Zrak iz košnica koristi za unutarnje probleme, znači astmu, sinuse, glavobolju, smiruje čovjeka, tako da ni u kom slučaju ne može naškoditi ni po čemu. API komora je otvorena otprilike prije jedno 40-ak dana sa dva društva, odnosno sa dvije zajednice, pčelinje zajednice, a postoji mogućnost i širenja. Sad u ovo vrijeme kako smo otvorili ima posjete iz Visokog, okoline Visokog, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Važno je napomenuti da API inhalaciju mogu koristiti i djeca i odrasli, a jedan tretman traje od 30 do 45 minuta. Među stalnim posjetiocima je i Hajra Halilović iz Visokog, koja je jako zadovoljna rezultatima tretmana. S obzirom da imam problema sa disanjem, tako da je stvarno šta reći, nego baš kad ovo stavim masku, kad ovo budemo tretman odradili, baš pomaže. Imamo takav lijep zrak, osjeti se med, polen, matična mliječ, šta već pčela sve ima u košnici, to je stvarno isto kao da ideš med. Prema Midhatovim riječima, da bi se osjetili zdravstveni efekti, potrebno je više tretmana. Puno ljudi je dolazilo i koji god su posjetioci bili ovdje, vraćali su, jer jedan tretman traje 45 minuta, a najmanje 5-6 puta treba ponoviti to. A ovi ljudi koji su ispunili svoje tretmane, ponovo se vraćaju jer im je lakše. Pored liječenja bolesti respirativnog sistema, zrak iz košnice koji korisnik API inhalacije udiše koristan je kao pomoć pri otklanjanju alergije, astme, infekcija usne šupljine, infekcija respiratornog trakta, migrena, oboljenja sinusa, a koristan je i za dizanje imuniteta organizma te poboljšanje općeg psihofizičkog stanja organizma.